Marinko, možete nam nešto reći kakvi su vaši planovi i želje u vezi ove teritorije Komušnje, to koju smo mi izgubili, tako? Pazite, ovo... Kako je razmišljanje vaše osobno i tako? O planovima se ne može govoriti, a želje su jasne. Komušna mora biti vraćena u bilo koju cijenu. I to nije samo moje razmišljanje, to je razmišljanje svih nas iz 111. I mislim da će to biti učinjeno. Ili imate kakvi izvješća, kakva je situacija tamo? Da li je šta porušeno, popaljeno? A čujte, evo, ako se pomaknemo 5 metara lijevo ili desno odavde, pri dobroj svjetlosti dana, vidimo porušenu novu komšansku crkvu, koja je bila vrlo moderno zdanje. Vidimo porušene kuće po Komušnji, zapaljene. To je sve činjenica. Uglavnom, ljudi koji su prolazili kroz Studenice, kroz Crnu rijeku, Slat, vidjeli su svjedoci da je to uglavnom porušeno i popaljeno i osim što moramo vratiti Komušnju, bit će potrebno jako puno ulaganja da se život vrati u normalno stanje. Rekao sam na početku da je mnogo vaših dobrih momaka stradalo, dosta je ranjeno. To je možda zbog toga što uvijek idete naprijed. Veoma često učestvujete u napadačkim akcijama. Bojna Komušna u svom sastavu ima izviđački vod, ima protudiverzanski vod i ima postrojbe koje su sposobne da krenu i naprijed i zadržanje crta. Pošto ima vaših zemljaka dosta u dijaspori i inozemstvu, da li biste nešto poručili možda Komušancima izvan granica Bosne i Hercegovine i Hrvatske? Poručujem svim žiteljima, odnosno vojnim obveznicima sa područja Komušine, odnosno Teslića, da se vrate, da nam pomognu u borbi za hrvatski prostor, hrvatski narod, jer jedino tako možemo istrajati i uspjeti. Zapovjednik specijalnog diverzantskog voda. Ovo su ovdje moji momci svi, ja se već upoznao. Naš jedini cilj, da odbranimo ove naše prostore ovdje, da četnike otjeramo i da, ako Bog da, na proljeće, da se vratimo na tu Komušnu i da je vratimo u naše ruke, to je naša dužnost. Bar zbog te Gospe, kažu je to treće svetište u svijetu i ja mislim da bi da svi imamo volju da idem tamo, ja prvi kao zapovjednik. Jedina mi je želja sada da to ako preživim, da vratimo tu Komušnju i da... Pripremati za rat ovdje možda nije toliko ni potrebno, jer glavni uvjet zbog kojega mi ratujemo je naš opstanak. Mi smo vidjeli preko televizije i znamo kako je biti izbjeglica. Imali smo izbjeglica ovdje s našeg područja, s prostora Hrvatske Komušine, a vidjeli smo i sve one izbjeglice i prognanike iz hrvatskih prostora Srednje Bosne koji su protjerani. Zbog toga je to dovoljan uvjet svakom našem bojovniku da se bori do kraja života za svoj opstanak na ovom prostoru.